Vidjeli smo presjek ovih godinu dana od kada je počela agresija Rusije na Ukrajinu. Uživo ćemo sada u Kijev. Ovdje nas čeka reporterka CNN-a Melissa Bell, koju pozdravljam u programu N1. Melissa, it has been a year since Melissa, Putin's prošla je godinu dana od Putinove invazije. Kako danas izgleda život u Kijevu? Diljem zemlje svjedočimo naciju koja se priprema za ono što bi mogao biti niz ruskih napada nakon točno godinu dana od početka invazije. Vidimo intenziviranje borbi na istoku zemlje, osobito oko Bahmuta, kako je bilo u posljednjih nekoliko tjedana u Kijevu. U proteklih nekoliko sati održala se dirljiva ceremonija u katedrali Svete Sofije. Predsjednik Zelenski se sastao sa vojnicima i vojnicima, nekim od vojnika koji su poginuli, i upravo je rekao da će ukrajinski vojnici odlučiti o pobjedi i o budućoj sudbini Ukrajine. Pozvao je Ukrajince na otpornost u ovoj drugoj godini rata, koji se pokazao da ima vrlo visoku cijenu. Imamo samo neke procjene SAD-a, osobito Marka Milija, predsjednika stožera, da je oko 100.000 vojnika poginulo i 40.000 civila. To su dakle konzervativne procjene, a točan broj žrtava nećemo vjerojatno znati do završetka rata. Ovo je bila krvava prva godina i ne smijemo zaboraviti da su počinjena 66.000 ratnih zločina. Dakle, ovo je rat koji je imao visoku cijenu ne samo za Ukrajinu, nego i za Rusiju. To su bile riječi dužnosnika na službenoj ceremoniji, no što je sa Ukrajincima, sa građanima? Kakva su njihova mišljenja? Jesu li uplašeni? Usuđuju li se prognozirati kada će rat završiti? Mislim da oni osjećaju da nisu sami. To je bio i smisao Bidenovog posjeta španjolskog premijera Sancheza jučer. Sastaće se i Zelenski sa predstavnicima zemalja G7, kada ćemo čuti o novim paketima sankcija od zemalja skupine G7. I mislim da Ukrajinci nikada nisu imali snažni osjećaj da su se prije godinu dana možda osjećali samima, suočeni s ovom invazijom koja je trebala obezglaviti liderstvo i vodstvo u Kijevu. Rusija je predviđala da će Kijev pasti za 48 sati, a godinu dana poslije Ukrajinci znaju da nisu sami i da imaju podršku nekih od najmoćnijih zemalja na svijetu. A u vojnom smislu vidjeli smo i najavu novog paketa nove pomoći od SAD-a u iznosu od 2 milijarde dolara. SAD će pomoći sa dronovima, sa opremom za razminiranje. Dakle, SAD odgovara na potrebe Ukrajinaca u smislu oružja, a to čine i drugi NATO saveznici. Među Ukrajincima postoji osjećaj ponosa što su izdržali proteklu godinu. Dakako, tužni su i zbog visoke cijene koju su platili, ali imaju i nade u pogledu onoga što ih čeka u idućih godinu dana. Predsjednik Zelenski zapravo rekao da će ovo biti godina pobjede. I za kraj spomenimo opet vojnu pomoć. U početku je bilo pitanje hoće li saveznici uopće poslati pomoć, a sada je pitanje vremena. Ukrajinci konstantno traže pomoć što prije, jer im je ona potrebna zbog svih ovih napada i prije nego što se dogode novi značajni ekstenzivni
ruski napadi. Upravo tako, za njih je to postalo pitanje vremena, bilo da govorimo o raketnim sustavima Patriot ili tenkovima Leopard, za njih treba jedan period obuke i Ukrajinci su nestrpljivi, ali traje obuka Ukrajinaca na toj opremi i to uzrokuje zapravo tu jednu odgodu toga da ta oprema dođe na bojno polje, ali kada ta oprema dođe, učinit će veliku razliku, ali dobro si istaknuo, Ukrajinci su vrlo hrabro branili, već tjednima brane Bahmut, dakako neće to činiti po svaku cijenu, možda će se taktički povući, ali kada pogledate kako svaki dan šalju ne samo regularnu rusku vojsku, nego i Wagnerovce, dakle fokusiraju svu tu vojnu snagu na tako maleni grad, dakle to vam ukazuje na njihovu odlučnost u pogledu otpora. Oni nisu htjeli da ovaj grad padne na ovu obljetnicu. To je nešto od strateške važnosti za Rusiju, jer oni tada mogu krenuti dalje na zapad. To ima dakle jednu simboličnu poruku, simbolično značenje i bilo je ključno da Ukrajina uspije zadržati tu liniju na ovu obljetnicu, ali dakako osjeti se pritisak pod kojim su vojnici i nestrpljenje s kojim očekuju ovu novu opremu. Melisa, najljepša ti hvala na ovom izvještaju. Molim te, čuvaj se.